Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pred vama je još jedno izdanje Kronike grada Kaštela. Evo što smo ovoga puta pripremili za vas. Održana 7. sjednica gradskog vijeća, 13. po redu nostalgija, više od 60 manifestacija na kulturnom ljetu, širenje izvan institucionalnih usluga. Kaštelanski gradski vijećnici održali su 7. sjednicu gradskog vijeća. Na dnevnom redu, između ostalog, našao se i prijedlog prvog rebalansa proračuna. Više od 6 sati trajala je 7. sjednica gradskog vijeća grada Kaštela, na kojoj se našla 41 točka dnevnog reda. Na sjednici su tako, između ostalog, vijećnici prihvatili prve izmjene i dopune proračuna. Evo, 41 točka, 6 sati trajanja, dobro, preživjeli smo iz komada. Da, evo, prije svega rebalans proračuna, evo, tu se možda najviše odnosi na ove izmjene u rastu cijena energenata, cijene goriva, pa i same cijene električne energije, što evo, doista jedan veliki skok za sami grad, ali evo, srećom, proračun se relativno dobro puni, pa ćemo preživiti i to. Nekoliko izmjena je išlo i evo, prema samim udrugama, zajednice sportskih udruga, udruga u kulturi. Evo, naše udruge su i naši klubovi dosta vrijedni, imaju dosta svojih rezultata, pa normalno da i njihov rad iziskuje i veća financijska sredstva, pa smo i tu nešto podignuli. Vijećnici su prihvatili izvješće o izvršenju proračuna kao i gradonačelnikovo polugodišnje izvješće. A to je onaj jedan standard, dakle svi programi i sami proračun dolaze na izvršenje vijećnicima, evo, većinom glasova je prihvaćeni svi programi, komunalni i ovi koji su u društvenom dijelu, također izvršenje proračuna. Pa evo, izvješće o radu gradonačelnika, svako pola godine gradonačelnik je dužan podnijeti svoje izvješće gradskim vijećnicima, ovo se radilo izvješću u razdoblju od srpnja do prosinca 2021. godine, evo, koliko sam primijetio, uz neke sitnije primjedbe, izvješće je jednoglasno prihvaćeno. Uvođenjem sustava e-ticketing dobre vijesti stižu i za kaštelanske umirovljenike. Dakle, s obzirom da od 1. srpnja se uvodi e-ticketing u tvrtci Promet, odnosno u javnome prijevozu, dogovorili smo sa tvrtkom Promet da naši umirovljenici koji su do sada imali povlaštene autobusne karte, od sada imaju pokaznu kartu koja će njih koštati 50 kuna mjesečno, ostatak financira grad. Dakle, naši umirovljenici će sa tom pokaznom kartom se moći kretati od Trogira do Splita, dakle i u Trogir i u Split i po samim Kaštelima. Tako da mislim da ovo je još jedna dobra mjera za naše umirovljenike, za koje smo uvijek tu bili prisutni i normalno da, evo, da i njima omogućimo da se mogu kretati, jer evo, često umirovljenici vole otići i na Pazar u Split, neko evo, možda mora otići i posjeti liječnika, pa evo mislim da ovo jedna dobra mjera za njih. Prethodno su evo došli novi autobusi i sigurno da im je sada puno ugodnije i putovati. Prihvaćen je i prijedlog odluke o sufinanciranju nabave radnih bilježnica za učenike osnovnih škola s područja grada Kaštela. I ove godine ide od strane grada besplatne radne bilježnice za sve učenike osnovnih škola. Dakle, županija financira udžbenike, grad je preuzeo na sebe dužnost da financira radne bilježnice i popratne materijale. Dakle, to će nabavu izvršiti osnovne škole, a grad će uplatiti na račune škola sredstva. Među ostalim točkama našlo se izvješće mandatne komisije kao i izvješće o stanju komunalnog trgovačkog društva Zeleno i Modro. Udruga Šušur i turistička zajednica Kaštela 13. godinu za redom organizirali su Dane tradicije i nostalgija, koji u Kaštela dovode folklorne skupine iz Splitsko-dalmatinske županije, ali i drugih dijelova Hrvatske.
U cilju očuvanja i promocije bogatstva kaštelanske i hrvatske baštine i produženja turističke sezone, Turistička zajednica grada Kaštela u suradnji s udrugom Šušur započela je 2010. godine s organizacijom manifestacije Nostalgija dani tradicije Kaštela, s naglaskom na bogatstvo nematerijalne kulturne baštine, izvorne hrvatske proizvode i u duhu kršćanske tradicije. 13. po redu, tako je, dani tradicije, nostalgija, ekoetno sajam i sajam otočkih proizvoda, sve u jednome od 27. do 29.6. ovdje na rivi u Kaštel Novom. Jako bogati program, svih pozivam i preko dana na naše štandove, kojih je 33 iz cijele Hrvatske, ali i na jako bogati večernji program koji dakako završava 29.6. sa svečanom svetomicom, procesijom sa brodicama. Otvaranju nostalgije nazočila i Sandra Zokić, ravnateljica Uprave za poljoprivredno zemljište u Ministarstvu poljoprivrede, koji je od ove godine jedan od pokrovitelja manifestacije. Podršku manifestaciji u ime župana Blaženka Bobana pružio je njegov zamjenik Stipe Čogelja. Ministarstvo ima natječaje za ovakve manifestacije na koje mogu participirati svake godine organizatori. Isto tako ministarstvo ima naravno potporu i primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji koja je temelj zapravo za sve ove izložene uratke koji su eto proizvodi prerađenih poljoprivrednih proizvoda, maslinovo ulje, vino, rukotvorine od maslinovog drva. I sve te proizvode zapravo indirektno kroz OPG-ove male obrte poljoprivrednike podupire Ministarstvo poljoprivrede. Ove godine pozivu su se odazvala 33 izlagača iz cijele Hrvatske. Bavim se izradom autohtonih dalmatinskih kućica od kamena iz prirode, znači iz Dalmatinske zagore. I već 10 godina radim taj guštan način u tom svom radu. I evo, prvi put nakon par godina već je interes više štandova ove godine. Znači imamo platnene torbe koje su rad naše kolegice Sanje, znači ona ih šije, ručno kroji, a onda kolegica Nata oslikava, odnosno lijepi salvetu na nje i daje završni štih. Uz to imamo torbe koje su printane sa motivima Magarca i Dalmacije. Za ovo veliko mi je sliko trebalo dosta vremena, za onu manju nešto manje, a ove dvije su, to sam ja malo iz glave izvukla sama u bojama i oko cvjeta mi je trebalo vremena, a za narukice mi nije bilo baš puno vremena jer je to laštik. A što se tiče ovoga, ovo je koža, ne može puknit, ne može ništa. Zainteresiran sam, recimo za Svetoga Duju ove godine, za Svetoga Duju ove žlice, ja doslovno ono razgrabio sam. To donesete da je prodano? Je, baš falilo mi je bilo jer nisam očekivao da će se toliko i prodati. Rivom od Kaštel Starog do Kaštel Novog prošao je defile sastavljen od sudionika ovogodišnje smotre folklora, koji su potom u parku Kaštelanske gimnazije predstavili dio pjesama i plesova kojima njeguju tradiciju svog kraja. Ovogodišnje kulturno ljeto nudi pregršt manifestacija, od zabavnih koncerata i programa za djecu do pučkih fešti koje su svima itekako nedostajale. Program je prošlog tjedna predstavljen u Dvorcu Vituri, u čemu ćemo sve moći uživati, pogledajte u nastavku. Kulturna ljeta nakon dvije pandemijske godine vraćaju se u svom punom sjaju. Kaštelani i dragim gosti navikli su na ljetni šušur, a broj i raznolikost manifestacija jamče dobru zabavu za svačiji ukus. Svečanost otvaranja kulturnog ljeta započinje 1. srpnja koncertom Gorana Karana u Kaštel Starom, a svečano zatvaranje predviđeno je 4. rujna uz koncertni program Klape Kambi i gostujućih izvođača na igrišću u Kaštel Štafiliću. Mogu reći da smo ove godine pripremili jedan stvarno kvalitetan i bogat program, raznolik program, koji započinjemo svečanim otvaranjem u Kaštel Starome u Portu sa koncertom Gorana Karana 1. srpnja. U tom glazbenom ritmu ćemo nastaviti i dalje, bit će puno glazbe za svačiji gušt, bit će puno plesa, posebno bih istaknula i klapsko pjevanje što se tiče glazbe, ali i duhovne pjesme, glazbu puhačkih orkestara, a od plesa, osim latino ritmova,
koje će nas pratiti ovo ljeto, bit će svakako i nastupi naših folklornih društava koji imaju svoju tradiciju, koju njeguju našu bogatu kulturnu baštinu. Da ne bi naša djeca bila izostavljena, u ovogodišnjem programu imamo baš jako veliki broj predstava za djecu, a u ostalom imamo dosta glazbeno-scenskog programa, imamo i filmske večeri posvećene ljubavi, imamo književne večeri opet posvećene ljubavi. To je nekako sve motivirano našim danima Miljenka i Dobrile, koji je naš brend. Na zadovoljstvo svih ovog kulturnog ljeta ponovno ćemo moći uživati u pučkim feštama. Posebno bih naglasila da ove godine uslijed popuštanja COVID mjera imamo i brojne naše pučke fešte koje su za grad Kaštela od posebnog interesa i grad Kaštela ih podržava budući da su predstavljaju bogatu i turističku i zabavnu ponudu. I vjerujem da će ovogodišnje kulturno kaštelansko ljeto ponuditi svim svakome nešto što ga posebno zanima i da će svi uživati, da će privući mnogo naših domaćih, ali i stranih posjetitelja. U organizaciji događanja poseban obol daje i turistička zajednica koja sufinancira projekte dijela udruga i ustanova koji su sastavni dio programa Kulturnog ljeta. Turistička zajednica standardno radi javni poziv. Na javni poziv nam se javio jako veliki broj kaštelanskih ustanova i udruga, skoro pa sve. Mi zapravo sufinanciramo 33 ustanove i udruge sa cirka 60-ak programa. To su praktički skoro svi koji sudjeluju i u Kaštelanskom kulturnom ljetu, a dok ima i nekih programa koji su i tijekom cijele godine, pa je to i dodana vrijednost u ovoj cijeloj priči rada sa kaštelanskim udrugama. A ono što svakako naglašavam i što uvijek treba naglasiti je zapravo izvrsna suradnja sa kaštelanskim udrugama kojih ima jako veliki broj različitih vrsta, dakle od kazališta za odrasle, za djecu, nekoliko kudova, nekoliko klapa, više umjetnika, sportskih udruga koje rade na recimo čišćenju mora i podmorja. Dakle, različitih vrsta udruga koja svaka u svom dijelu ono što radi i prezentira tijekom cijele godine, posebno tijekom ljeta. Tijekom ljeta održavat će se i koncerti klasične glazbe koju će obuhvatiti večeri kod Svetog Jeronima. Koncerti klavira, violončela kao i koncerti koje će održavati gradska glazbena društva. Tu su i tradicionalne kaštelanske glende i batude na Čakavici, plesno-gastronomski festival Salse i Šalše. Novosti će ponuditi i priča o Miljenku i Dobrili. Umjesto predstave, ove godine priču će pokušati ispričati na jedan drugačiji način. U Kaštelanskoj gradskoj vijećnici održan je okrugli stol na temu širenje izvan institucionalnih usluga. Detalje u nastavku. Deinstitucionalizacija i zašto je važna? Tema je to održanog okruglog stola koji se provodi u sklopu projekta Širenje izvan institucionalnih usluga grad Kaštela. Projekt je sufinanciran sredstvima iz Europskog socijalnog fonda 85% i državnog proračuna Republike Hrvatske 15%. Projekt se provodi u partnerstvu s udrugom Sveti Jeronim. Provodi se u dvije godine i to je projekt koji je dobiven preko ITU mehanizama na pozivu za unapređenje i širenje usluga izvan institucionalne skrbi. Inače, preko ITU projekata se samo u Splitsko-dalmatinskoj županiji ostvarilo, čini mi se, oko 46 milijuna kuna vrijednosti projekata na taj poziv. Projekt ima za cilj proširiti usluge izvan institucionalne skrbi, ima za cilj ublažiti teške statuse pojedinaca, te spriječiti daljnju institucionalizaciju, odnosno pomoći u toj deinstitucionalizaciji. Bilo je uključeno upoznavanje s ciljevima i aktivnostima spomenutog projekta. Znači, psihosocijalna podrška naše psiholozice koja je zaposlena na projektu, podrška našeg socijalnog mentora usluga socijalnog savjetovanja. Evo, preko projekta smo isfinancirali kombi koji služi za prijevoz tih starih osoba, osoba s invaliditetom i djece s problema u ponašanju. Znači, pomažemo njihovoj mobilnosti. Osigurana je prehrana za 20 najugroženijih korisnika projekta. Evo, radimo i ovaj dio okruglog stola, zapravo jedan dio
javne kampanje gdje zapravo pričamo o deinstitucionalizaciji, zbog čega je ona zapravo važna. Bez obzira na osjetljivost teme, ne okrećimo leđa spomenutim socijalnim potrebama. Tema je osjetljiva, ali zapravo svugdje u svijetu, pogotovo u Europskoj uniji, što ćemo čuti danas kroz prezentacije naših stručnjaka, se radi na toj deinstitucionalizaciji, jer se pokazalo zapravo da općenito svim osobama je zbog njihove kvalitete života i svega puno bolje da ostanu u svojim kućanstvima, da na neki način ih i društvo prihvati i da im se pomogne u tom svakodnevnom životu. Ljudi traže razgovor, podršku, razumijevanje, zagrljaj, osmijeh. Možda najveći broj korisnici kojim posjećamo su onih starih od 65 i to su ljudi koji su u kućama, koji jako rijetko izlaze iz kuće. Možda najviše od početka korona, a moram reći to je imalo definitivno svoj utjecaj, gdje ljudi ne izlaze iz straha. Fizički mogu, ali iz neke strahe ne mogu izaći. Pa mi idemo, posjećivamo ih, pričamo s njima. Neke ljudi nisu vidjeli ljudi 7 dana između naših posjeta i onda donesemo ih neke razgovore. Ljudi jako vole pričati o svojim iskustvima, o svojim životu. Razgovorom do pozitivnih promjena, naglasilo se i ovoga puta, te su se razmijenila hvale vrijedna iskustva. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovotjednoj kronici grada Kaštela. Do sljedećeg gledanja, srdačan pozdrav! We'll be right back.